Dobar dan, lijepi pozdrav. 16. i 17. rujna sam u Istri gdje ću raditi sesije osobne rekonekcije i to u blizini Buzeta. Tako da ako ste zainteresirani da prođete kroz svoju osobnu rekonekciju, možete mi se javiti jer imam još nekoliko slobodnih termina. Osobna rekonekcija je postupak koji se radi samo jednom u životu. Tim postupkom mi aktiviramo meridijalne točke i linije našeg tijela i samim tim se povezujemo snažnije sa lej linijama planete Zemlje i sa energetskom rešetkom univerzuma. Što nam donosi osobna rekonekcija? Donosi nam ubrzani osobni razvoj. Radi se samo jednom u životu. Cijena je 333 eura. Dakle, još jedanput da ponovim, 16. i 17. sam u Istri. Ako želite proći kroz svoju osobnu rekonekciju, javite.